A mi ćemo sada do Carmen, kako je u nebi vjetar jutro se otpuhao. Carmen, dobro jutro. Pogledaj, molim te, trajekat iza. Da, trajekata, Daure. Hvala Franje, jer ova bura stvarno puše, pa bilo bi dobro da se maknemo s nje što prije. U svakom slučaju, jutro mi cijelo vrijeme kroz glavu prolazi ona Tell Me Why I Don't Like Monday, hit iz 79. zapravo u prijevodu, zašto ne volim ponedjeljak. E, početak je tjedna i kakav god da nam bio, nadamo se da će nam biti dobar. Naime, nadali smo se tom suncu danas, koje je najavljeno da će nas sjati iznad glave cijeloga dana, međutim, evo, još su oblaci, međutim, nadamo se da će biti bolje. Ovoga vikenda javlja nam policija, jedna teža prometna ozljeda i dvije razbijene glave u tučnjavi ispred noćnog kluba, evo, upravo tu u gradskoj luci. Ove vijesti spadaju u kategoriju trenutka ili gluposti, međutim vijest iz Makarske kaže netko je kriv. 130 vlasnika POS-ovih stanova ni nakon 9 mjeseci od ugovorenog roka useljenja još uvijek taj rok, odnosno to useljenje, nisu dočekali. Razloge neriješeni vlasnički odnosi između vlasnika zemljišta i APN-a, a posljedice, ljudi su već na rubu živaca, kažu rate za kredite dolaze redovito kako to obično biva, a većina od njih i dalje plaća svoje podstanarske stanove. Teško moguće da bi nesretnim Makaranima pomoć mogla doći s neba kao prije 400 godina što se dogodilo u Vrbovskoj na otoku Hvaru. Naime, zbog međusobnog sukoba vjernika, kažu dokumenti, drveno raspelo proplakalo je krvavim suzama. Naime, to je protumačeno kao Božji apel za pomirenjem. Taj dan slavi se kao Maraški petak. Na otoku se ovoga vikenda održa i znanstveni skup gdje se između ostalog govorilo i o simbolici tog događaja, a pred naše kamere stao je biskup Bračko-Hvarsko-Viški Slobodan Štambuk. Pogledajte šta nam je rekao. Križ koji je plakao, koji je suzama htio dati poruku ljudima onoga vremena. Mislim da to je također i poruka ovom našem vremenu, koje je u sebi zapravo razjedinjeno. Tako da je ovaj blagdan jedna snažna poruka i vjernicima i nevjernicima. Eto, a kada smo već zapeli sa vijestima iz našeg arhipelaga, evo, odjavljujemo se sa otoka još južnijeg. Dakle, sezona je još daleko, međutim, pripreme su već u tijeku. Tako, u Komiži na otoku Visu popločava se riva, čiste se i pripremuju se brodovi. Bajame su procvjetale i proljeće, čini se, došlo. S ovim prizorima opraštamo se od vas. Vidimo se za otprilike sat vremena na jednom pješačkom prelazu. Zašto? Ostanite s nama i pogledajte. Hvala ti lijepa, Carmen. Evo, doznali smo znači da trajekti katamarani plove redovito. To je i korisna informacija vjerojatno i za Carmen, koja će možda danas negdje otputovati na neki otok. Ali prije toga da riješimo ovu problematiku nepouzdanog, pa možda čak i opasnog pješačkog prijelaza. Da, Daure, ovo je jedan od, tako kažu, najopasnijih pješačkih prelaza, odnosno raskršća. Sve je tu, i pješački prelaz, i semafor, i horizontalna i vertikalna signalizacija, kako to struka kaže. Međutim, djeca iz obližnje škole i dalje stradavaju. Evo, prije neki dan 8. dijete ovdje stradalo. S nama je predsjednica vijeća roditelja Željana Mikalić. Dobro vam jutro. S nama je ravnatelj osnovne škole Boli Vama. Dobro jutro. Vi upozoravate na taj problem i gospodin Špiro Cokarić iz grada ima odgovor. Međutim, evo, krenimo redom. U čemu je problem? Vi s prozora zapravo tu vidite što se događa. Tako je, problem je u čestelim nesrećama na ovom raskrižju. Predzadnja se dogodila u 11. mjesecu, dijete je bilo u induciranoj komi. Ova posljednja se dogodila prije 20 dana, nakon čega se skupila jedna kritična masa nezadovoljnih roditelja i pokrenuta je građanska inicijativa preko Facebooka, osnovana je grupa. U kontaktu sa vijećem roditelja spontano smo počeli dogovarati nekakvi prosvjed, upozorenja, da se upozori napokon na ovo opasno križanje i da nadležne službe naprave svoje. Gospodine Bučeviću, dakle, vi od strane škole ste isto tako upozorili na ovaj problem, imali ste prosvjed u subotu, međutim, ipak se neke stvari kreću.
Tako je, kreću se, ali poslije 12 godina. Ali bitno je da se kreću, mi već 12 godina upozoravamo grad kao vlasnika splitskih škola, zapravo osnivača splitskih škola, za ove probleme zbog ovog broja djece koji su zapravo nastradali. Evo, napokon su se stvari pokrenule, 10 stvari koje smo dogovorili sa gradom i policijskim upravama, sada su u realizaciji, 8 je već riješeno, još 2 ćemo napraviti tokom ovog par dana, a naravno škola će i dodatno raditi na edukaciji djece, ali i roditelja oko sigurnog prelaza ovakvih mjesta. Gospodine Cokoriću, dakle, vi u gradu ste svjesni ovakvih problema. Dakle, radi se, ili ima još ovako neriješenih škola, recimo to tako? A u principu, na svim križanjima je situacija takva da ovisi i o vozačima i o pješacima. Signalizacija je svugdje manje više postavljena i pridržavanjem propisa bilo bi puno manje problema. Na ovom konkretnom križanju mi smo pojačali prometnu signalizaciju, horizontalnu i vertikalnu. Ograde smo postavili da kanaliziramo pješake i djecu baš na pješački prelaz. U toku ove sedmice ćemo još dodatno obojati pješačke prelaze i postaviti vjerojatno znak na cesti da je približavanje školi. I očekujemo, naručili smo dodatna trepteća žuta svjetla koja ćemo postaviti na semafore da dodatno upozoravaju vozače da je i pješački prelaz otvoren. Međutim, za to će nam treba nekoliko dana jer treba preprogramirati semafore i ovo. I nadamo se da bi do kraja ovog tjedna trebalo i to možda biti u funkciji i onda će biti puno lakše. Zahvaljujem svima na razgovoru. Mi ćemo pratiti. Nadamo se da se ovakve stvari više neće događati, da neće treba djeca stradavati da se raskrižja, gradska raskrižja poput ovoga riješe. Evo toliko, dragi Davore i Sanja u studiju, dragi gledatelji, toliko od nas za danas. Vidimo se sutra.